Nećeš se nikada kajati ako ovu okolicu posjetiš. Mnogo svijeta amo dolazi da ovaj romantični predjel pregleda. I stvarno, neka mjesta ne osvojiš na prvi pogled. Ona ti polako uđu pod kožu. Smještena pod Papukom između šume, kamena i vode, u dolini iznad ravničarskih polja u srcu Slavonije, ona nosi onu rijetku ljepotu koja ne traži pažnju, nego ostaje u čovjeku. Ovdje priroda nije samo kulisa. Ona je dio svakodnevice, pamćenja, dio života. Iznad grada uzdiže se Ružica grad sa svojim zidinama, pričama i legendama o vitezovima koji su nekoć čuvali ovaj kraj. U toj tišini kamena i danas se osjeća povijest. A dublje u prostoru, u tragovima starog grada Oršulića, kao da još uvijek živi ona stara slavonska priča o postojanosti, hrabrosti i pripadanju. Ovaj kraj nije opstao slučajno. Živio je od zemlje u suživotu sa životinjama, od kamena, drveta, od proizvodnje i od rada ljudi koji su znali stvarati i sačuvati ono svoje. To ga je održalo. To mu je dalo snagu. Zato je Čiro ovdje više od stare lokomotive. On je simbol jednog vremena, podsjetnik na ritam rada, kretanja i života. Uz njega stoji i plemička kurija, kao znak dostojanstva i kulturne dubine ovoga prostora. A onda pogled ponovno ode prema prirodi. Prema masivnim šumama Papuka, prema Orahovačkom jezeru, prema miru koji se ne može odglumiti. U toj slici sve ima svoje mjesto. I čovjek, i šuma, i voda, i tišina. Orahovica je i kraj okusa, poznata po slatkovodnoj ribi, po vrhunskim vinima, po biljnim rakijama i likerima, po plodnoj zemlji i velikim nasadima lješnjaka po kojima je nadaleko prepoznatljiva. Ovdje se ljepota ne gleda samo očima. Ovdje se kuša. U srcu grada stoji crkva Našašća Svetog križa, a u crkvarima crkva Svetog Lovre. Tu se baština ne čuva samo u građevinama, nego i u ljudima, u pjesmi, običajima i ponosu koji živi kroz kud crkvari. A kad se grad ispuni glasovima i glazbom, Orahovica pokaže i svoju drugu snagu. Orahovačko proljeće, Beer Fest, uspomena na Ferragosto Jam i brojna događanja kroz godinu govore o mjestu koje zna slaviti život, susret i zajedništvo. I zato nije slučajno što ovdje raste novi fakultetski život, niti što se s nadom gleda prema budućoj osnovnoj školi. Jer grad ne čuva samo ono što je bilo. On gradi ono što tek dolazi. Orahovica je mjesto gdje prošlost ima korijen, sadašnjost ima dušu, a budućnost ima lice mladih. Ovamo se ne dolazi samo zbog prizora. Dolazi se zbog osjećaja, zbog mira, zbog ljepote, zbog života koji ovdje još uvijek ima mjeru, dubinu i smisao.